Dobrodošli, ja sam Nikola Dominis, a vi ste na kanalu Poezija i duhovnost. Danas ćemo govoriti o djetinjstvu Isusovu. Pa krenimo. U ovom videu pokušat ću iznijeti ono što je relevantno i poznato o djetinjstvu Isusa Krista i ono što se može zaključiti po tadašnjim prilikama i običajima. Moramo znati i da je u ranom kršćanstvu nastalo mnogo više ili manje poznatih nekanonskih apokrifa o Kristovom djetinjstvu. Međutim, najpoznatiji su izvori Matejevo i Lukino evanđelje koji govore o rođenju, premda ne preopsežno. Možda je interesantno vidjeti Tomino evanđelje koje ne treba poprkati s Tominim gnostičkim evanđeljem koji je nešto sasvim drugo. U Tominom evanđelju dječak Isus je čudesan radnik koji djeluje u okviru redovitog dnevnog života, oslikan u nizu živopisnih prizora. Neki od njegovih pothvata tek su nešto više od dražesnih pričica, kao što su priče kada je oblikovao ptice od gline i oživio ih, ili kada je produljio komad drveta kako bi pomogao Josipu da dovrši krevet. Kao i u Novom Zavjetu, Isus djeluje i kao ozdravitelj koji može oživjeti mrtvoga. Donosi mi priču o pticama. I načini Isus od blata 12 vrabaca, a bi dan sabata. A neko dijete otrča iz priča Josipu govoreći: gled, tvoje dijete igra se oko potoka i na sabat pravi vrapce od blata, što nije zakonito. A kad on to čuo, ode i reče svome djetetu: zašto činiš tako i skrnaviš sabat? Međutim, Isus mu ne odgovori, već pogleda prema vrapcima i reče: idite, bježite i sjeđajte me se kroz svoj život. I na tu riječ oni pobjegoše i podigoše se u zrak. A kad Josip to vidje, zaprepasti se. No isto evanđelje donosi i nezamislive opise o kojima je Isus okarakteriziran kao moćan, ali zloban i okrutan dječak. U to ne vjerujemo i ono što nam kanonska evanđelja donose o Kristu i sam njegov kasniji život nipošto ne svjedoče o takvom djetinjstvu. Ovdje ćemo se pozabaviti značajnim činjenicama o Isusovom djetinjstvu, a temelj će nam biti, kako već rekosmo, Matejevo i Lukino evanđelje. U one dane izađe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaće to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom carošnicom Marijom koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, ovi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u stratištu. Eto, dolazi na svijet sin porod ženin, koji će uništiti zlo grijeha u samom korijenu. On će satrti glavu zmije, on će obnoviti svijet i otvoriti čovjeku vrata raja. On, za koga nije bilo mjesta u stratištu, donijeti će novi pogled na zakon i novu sveobuhvatnu maksimu ljubavi. No krenimo iz početka. Točan datum i godina Kristovog rođenja dovode se u pitanje. Po Mateju 2.1 Isus se rodio za vladanja Heroda Velikog, koji nije bio Židov nego i Dumejac.
Na vlast su ga postavili Rimljani. Bio je veoma okrutan i ljubomoran. U strahu da ne izgubi prestolje, pogubio je gotovo svu svoju obitelj. Da se dodvori Židovima, počeo je graditi novi hram. Vladao je od 37. prije Krista do 4. prije Krista. Odatle je jasno da se Isus rodio prije 4. godine prije Krista. Ali kako to prije Krista? To potječe od pogreške u računjanju. Godine 525. skitski monarh Dionizije Maleni preračunavao je prijašnje brojanje godina u sadašnje, pa je godina Isusova rođenja pogrešno smjestio 5 do 7 godina prekasno. On je osim toga iz nadnevka blagdana Božića zaključio da se Isus zaista rodio 25. prosinca, ali rimska je crkva taj nadnevak uzela za blagdan Isusova rođenja, jer točan nadnevak toga događaja nije bio poznat, a taj je dan onamo od cara Aurelija bio posvećen nepobjedivom Bogu Suncu. Točno se vrijeme Isusovog rođenja dakle ne da ustanoviti iz biblijskih tekstova, no već sveti Augustin u spisu Trojstvo navodi: predaja je da se Isus rodio 25. prosinca, a Hipolit Rimski u svome komentaru na knjigu o Danijelu, pisano oko 204. godine, tvrdi sljedeće: prvi se dolazak našega Gospodina u tijelu, kada je rođen u Betlehemu, zbio 25. prosinca, u srijedu, dok je dan rođenja nepobjedivog sunca ustanovio, kako rekosmo, cara Aurelije tek 274. godine, znači 70 godina kasnije, iz čega se može iščitati da se i prije ustanovljenja rimske svečanosti, po kojoj je navodno određen datum rođenja, već u predaji držalo da je Krist rođen baš 25. prosinca. To i ne bi bilo čudno, jer ako je djevica Marija bila najvjerojatniji izvor baza evanđelja djetinjstva, mogao je, kad već nije u pismenoj, bar u usmenoj predaji ostati zapamćen točan datum Kristovog rođenja. Kako se Josip zbog popisa uputio u Betlehem, a time i ne znajući car pridonosi ispunjenju obećanja. Kada se Bog odlučio spustiti među ljude, nije to učinio na velika vrata. Dapače, Spasitelj dolazi na svijet u velikoj skromnosti i siromaštvu. Sin Davidov ne rađa se u palači na zlatnoj postelji, rađa se u raspaloj kolibi Davidovoj, da zatvori pukotine, popravi ruševna mjesta, opet je sazda kao u stara vremena, kao mladica panja Išajeva. Isus nije rođen i nije se pojavio u javnosti u neodređenom vremenu kao u mitu. On pripada vremenu koje se točno može datirati i zemljopisnom prostoru koji se točno može označiti. Univerzalno i konkretno međusobno se dodiruju. Isus je rođen po ovim istim našim nebom i pod istim zvijezdama. Možda je i te noći bio pun mjesec kako će biti i noćas. Možda je svijet morao zastati i možda se zemlja morala prestati okretati. Možda se sunce trebalo ugasiti bar na trenutak zbog veličine događaja koji se odvijao u malom Davidovu gradu. No svojima dođe i njegovi ga ne primiše. Onaj koji je raspet izvan grada je i došao na svijet. Došao je na svijet tako malen poput kakva prosjačeta, u špilji pokraj Betlehema, u špilji koju su neki Betlehemci koristili kao štalu za blago. I riječ blago u hrvatskom jeziku u oba značenja savršeno opisuje ovaj događaj. Došao je blago, miroljubivo, tiho i ponizno, a možemo tu istu riječ i tako upotrijebiti da je došlo na svijet blago, istinsko nebesko blago. Neki novi teolozi stavljaju u sumnju Betlehem kao grad Kristova rođenja i smatraju je kasnim teološkim konstruktom, a ne povijesnom činjenicom. Ako se držimo izvora, reći će Papa Benedikt XVI,
Ostaje jasno da je Isus rođen u Betlehemu, a odrastao u Nazaretu. Možemo dodati da se u tome slažu i apokrifi koji su nastali u 1. stoljeću. Evanđelje svetog Jakova te crkvene pisi 2. i 3. stoljeća sveti Justin i Origen. U 2. stoljeću Justin govori Trifonu, obojica su iz Palestine. Dijete se rodilo u Betlehemu. Josip nije imao mjesta u selu pa ga je zaklonio u obližnju špilji. I Origen odgovara Celesu da može propitati u Betlehemu za mjesto Isusova rođenja i vjernici i nevjernici pokazat će mu špilju u kojoj se rodio Isus. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše. Pastiri su za učene rabine bili u to vrijeme prezreni stalež. Naprotiv, u povijesti spasenja pastiri su predstavnici praotaca i slavnih dana mladosti Izraela. Ujedno su i najizrazitiji predstavnici siromaha Jahvinih, kojim je obećano mesijansko kraljevstvo. Izrael je u svojim najljepšim danima svoje mladosti bio pastirski narod. Oni nisu samo izvanjski predstavnici naroda, oni su iznutra bliži Bogu koji je postao dijete. Oni predstavljaju Izraelove siromahe uopće, prvu Božju ljubav. Također su u to vrijeme pastire smatrali javnim grešnicima. Isus dakle dolazi kao spasitelj grešnika. U Mišini, to je zbirka tumačenja zakona koju su sastavili rabini i koju su farizeji stavljali uz Bog zakonu, veli se da će dolazak Mesije navijestiti pastirima u blizini Betlehema. Možda je ova pojedinost ovamo uklopljena kao dokaz da se to ispunilo. Danas Bog u ovom djetetu ispunja obećanja Starog Zavjeta. To je dijete u velikodušnoj vjeri nazvano Spasitelj, Krist, Gospodin. I jaslice postaše crkva, zaključit će Fulton J. Sheen. 8. dana po rođenju Isus bi po starom židovskom običaju obrezan. Tako Isus formalno biva primljen u zajednicu obećanja koja potječe od Abrahama. Sad on i pravno pripada izraelskom narodu. A 40. dana nakon porođenja Isus je prikazan u hramu. Marija je prinijela žrtvu siromaha. Luka, čijim se čitavim evanđelje povlači teologija siromaha i siromaštva, ovdje nam još jednom posve jasno daje do znanja da Isusova obitelj se ubraja u Izraelove siromahe, da je upravo među njima moglo sazreti ispunjenje obećanja. U Isusu dolazi sam Jahve u svoj hram i ovu će istinu još jasnije objaviti Stari Zavjet preko dva svoja proročka lika. Preko dva svjedoka koji su uosobljenje proroštva Starog Zavjeta, preko Šimuna uslišanje i Ane pomilovanje. Dva svjedoka koja uosobljuju i svu čežnju starozavjetnih pravednika za mesijanskim danima, za utjehom Izraela, otkupljenjem Jeruzalema.